A da li će deficit koji je utvrdio revizor u proračunu Republike Srpske ugroziti aranžman sa MMF-om, znaćemo uskoro, jer u Bosnu i Hercegovinu dolazi šef misije MMF-a, Nedim Ilahi, kako bi se uvjerio u stvarno stanje deficita u Republici Srpskoj i ukupnu realizaciju obveza Bosne i Hercegovine, a u vezi sa akcizama i jačanjem bankarskog sektora. Imajući u vidu revizorske izvještaje na svim razinama za prošlu godinu, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine osiguralo je financijsku i fiskalnu stabilnost, dok je istovremeno evidentan rast zaduživanja na entitetskoj razini. Posebno zabrinjava situacija u Republici Srpskoj, zbog čega je MMF iskazao i zabrinutost da može doći do daljeg porasta deficita na razini Republike Srpske i posljedičnog ugrožavanja ukupne financijske i fiskalne stabilnosti Bosne i Hercegovine.